Danas je četvrtak, 16. lipnja 2016. godine. Grupica pljuskovaca i prijatelji je danas krenula od ex-tvornice papira, pa ćemo preko Riječine do Pašćanskog mosta i na Velivrh, pa u Škurinje. Izgleda da je Riječina primila dosta vode. Ovo je voda iz elektrane, jel da? Danas smo lijepa ekipica od nas 6. Krenuli smo jutros u 9 sati od Kontinentala. Našli smo se na mostu. Evo sad polako uživamo. Ne žuri nam se, ama baš nigdje. Izgleda da se Riječina stvarno dobro napunila. Ovo su novo uzidane i ograđene staze do gore. Staza ide ovamo gore, a mi ćemo dolje sad malo vidjeti u kakvoj protoku je Riječina. Evo Franjo drži ruku na srce da ne bi pao.
Sad se krećemo ovom lijepom šetnicom do novo izgrađenog mosta preko Riječine. Više nećemo morati močiti nogavice ni cipele. U ovom dijelu sam bio nekoliko puta, ali nikada ovoliko vode nisam vidio u Riječini. Evo, ekipica se sada spušta tu uz ovu kućicu, tu dolje je novo sagrađeni most. Da, to je. Onda kad smo ono, šta, 3 leta, nisam mogla nikako proći, a bilo je puno manje vode. Novo sagrađeni most dobro propušta vodu. Izračun je očito bio dobar. Kipica na mostu. Tu se i neka cesta probija dalje. Kamo ide ne znamo, ali nećemo ići po tom dijelu. Mi idemo sad gore po ovoj drugoj novo probijenoj cesti. Voda se slijeva sa svih strana. Lijepa se bujica uljeva ispod mosta. Pogled sa druge strane. Od mosta je probijena nova cesta tu do ove nekadašnje stare prijemene zgrade. Sada smo došli do ovog dijela gdje je nekad bio most. Evo temelji nekadašnjeg mosta koji je prelazio tu na ovu stranu. A Riječina se lijepo čuje dolje u kanjonu. Evo, Vlado je ovo novost, a on je kao klinac ovuda trčkarao, pa da i on vidi nešto neviđeno, evo. Ekipica se kreće po novo probijenoj cesti, čuje se huk u koritu tamo koji je prije 3 mjeseca bio suh. Sad ćemo vidjeti što se u njemu dogodilo. Ja i Franje smo po njemu hodali, eto, potpuno suhi. U 3. mjesecu ja i Franja smo po ovom koritu hodali, bilo je potpuno suho. Sad ćemo vidjeti što se dogodilo u njemu.
Po ovoj stazi se dolazi do ovih žakaljskih mlinova. Mi smo sada došli po ovom gornjem putu. Ovo je stvarno neočekivano. Ovo je prava Nijagara ovdje. Frane je skočio sa zida, evo samo da ga možemo slikati tu na ovim slapovima. Ovo je strava koliko vodurine ima. Ekipa se namjeravala okupati u slapu, ali onda se ih zamolio da to ne rade. Evo pa su odustali. To su ipak malo jači slapovi. Sada staza vodi po staroj markaciji od korita tu gore. Jer sad nemoguće proći po ovom dijelu preko korita. Sada smo od korita ušli u ovaj šumski dio. Ovo je u najmanju ruku ko prašuma jer stvarno je kiše palo prekjučer, nešto noćas, ali opet nije toliko blatnjavo koliko smo mislili da će biti. Vidjet ćemo kako će biti dalje. Nakon 15 minuta stigli smo na odmorište. Staza je malo klizava, ali nije ni u pola blatnjava kao što sam mislio da će biti. Samo je jaka zapara. Od njihove prognoze sa jakim jugom nema ništa. Daška nema. Prekrasni slap. Ovi ko da su ispali iz vodoskoka tamo. Kako su veseli. Grupica je sad skrenula ovom desnim odvojkom koji se drži u sam kanjon Riječine i doćemo do Pašćanskog mosta. Evo tu je jedan malo strmi spust, ali šta je to za nas? Pratimo taj tok Riječine do Pašćanskog mosta. Stvarno je velika zapara, nebo je oblačno, evo sunca nema. Ali nema ni daška vjetra. Evo kako bi me ispravila naša mlada profesorka iz planinarske škole Martina. Kako bi rekli po domaću, a mi smo na Pašćanskome mostu. Nadam se da je učiteljica zadovoljna. Ispred samoga Pašćanskoga mosta. Ispred nas je Pašac. Mi smo na mostu, evo kanjon Riječine, pun vode. Ovo je još neviđeno. Nego Crni vrh, ono je mučenje, ali ovo je
skoro sve. Ovo je druga strana mosta. Mi sada pratimo ovaj lijevi put od Pašćanskog mosta koji vodi kao prema Riječini i prema Lukeđima, prema izvoru Riječine. Pa vidjet ćemo da li ćemo ići do kraja ili ćemo negdje skrenuti ili se vratiti nazad. Sada je negdje oko 12:30, tu ćemo negdje malo marendat, pa onda ćemo odlučiti ovako demokratski šta ćemo. S obzirom da je ovako neobično puno vode u Riječini, mi smo se odlučili poći ovim rukavcem prema Lukežima. Da li ćemo se vratiti na Veli vrh, to za sad ne znam. To ćemo odlučiti na putu. Ali stvarno je lijepo vidjeti ove vodene kaskade. I za 1 sat popodne, evo ekipica je malo pomarendala i polako ćemo se vratiti nazad i idemo na Veli vrh. Kišica lagano pada, ali to je sve malo u odnosu što je palo prekjučer. Zato imamo ovako predivne ove slapiće na Riječini. Evo, Franc govori da smo na Pašćanskom mostu. Sad se dižemo gore na stazu prema Velom vrhu. Imamo, evo ga, Frane je danas vesel s nama. Cijeli ovaj greben zeleni što se vidi gore, to je samo jedan dio. Malo nas je u ekipici, nas 6, ali smo stvarno veseli i raspoloženi da ne može biti bolje. Odmah iza mosta na Pašcu, evo imamo odvojak na stazu prema Velom vrhu. Evo, nakon 15 minuta dižemo se do ove nekadašnje talijanske nadzorne kućice koja je bila tu kao granični prelaz. Dolazimo na Bijeli put i dižemo se na Veli vrh. Sad je malo nezgodno jer je sve puno raslinja, toliko zaraslo da se ništa ne vidi. Sad bi bilo najpametnije jednu kozu kupiti, da to sve lijepo obrsti i onda bi imali jedno fino, kvalitetno mlijeko. Evo, tu je Frane kod ovog graničnog kamena. Došli smo na ovaj Bijeli put kroz ove nekadašnje te kontrolne kućice za vrijeme Italije. Sad idemo pomalo gore i onda ćemo se dizati na Veli vrh. Krećemo se malo kroz šumski dio jer je ovo sad sve zaraslo. Ipak je to 6. mjesec, imamo čak i nekih bara ovdje koje prije nisu postojale, pa ih nećemo previše ni spominjati. To je posljedica ovih nekadašnjih kiša. Evo, s ovog vidikovca se lijepo vidi ovaj hrbat prema Svilnome, gdje nas je vodio Radivoj Mitrović iz kluba Transverzalac. Cijeli ovaj hrbat smo prešli sa ekipicom. Tu smo se čak na ovom dječjem igralištu i slikali. Evo. Evo. Sam povećao, vidi se onaj tramp. Gdje se pogledam. Evo. Evo nam Veli vrh u ovom pravcu desno. Tamo lijevo se može doći negdje na
Krećemo se već neko vrijeme prema Velom vrhu. Sunce je zapržilo iznad, to jest ispod oblaka i dobro pali. Ovaj prekrasni dio usponu prema Velom vrhu, cijela padina puna ovog bijelog cvijeća, prekrasno za pogledat. Dolje nam se vidi Pašac. Nešto prije 3 sata popodne pripeka je jako dobra. Kamenjar je dobro zapržio čorbu. Evo baš malo pa smo gore na samom vrhu. Izvoli, Franc. Evo, u zdravlje naše, u grlo naše, u zdravlje tvoje. A u grlo moje ništa, a? Dobro, dobro. Ali bit će, gospod dragi. Dobro si mislio, ali si slabo sročio. Pogrešio. Nisam se Evo, dečki uživaju, dok ima pive je užitak. spremao za ove, Dat je Bog. za javni nastup. Evo čujem da još neko besplatno toči, rekao je Darko. Uglavnom, sada je 3 sata i 30 minuta popodne, zaparaju zraku, a mi smo u hladu. I mogu reći da nam je jako lijepo i ne žuri nam se ama baš nigdje. Strava. Strava, eto. Zaparavamo. Pašanski. Upravo isparavamo, hladno pivce isparavamo. Ludilo. Kao što se vidi, raspoloženje je na nivou. Danas reci Bravo. Danas reci Martinika gdje smo bili na kojem Prošli mostu. preko... Da smo preko Pašečka. Ludilo, drago. Hvala na, Da. Šli tamo i nazad. na čašćenju i na svemu. Evo sa Velog vrha vidimo Valić jezero u kojem ima nešto vode. Sa branom. Odavde se može gore dignut na Grohovo. I tu na ovaj idući vrh Lubanj. I onda se spuštamo tu prema Drenovi. Danas nam se prilično dobro vidi obruč. Sa Hahlićem, to je ovo sedlo ispod obruča. Onda nam se ovaj suhi vrh, ovaj bijeli kamenjar i pored njega je Fratar. Ovo je u zelenilu sa kamenjarom. Desno od toga nam se vidi evo ovaj usamljeni vršak, to je Primorski klek gdje smo bili već prije nekoliko tjedana. To je ovaj mali vrh tu. A lijevo od njega je Crni vrh. Ovaj tu dio sa kamenjarom koji je malo bio zahtjevniji za proći. U stvari predsjednik općine, ja ću samo u pomoćnu školu. Jedna mlada ekipa se sprema tu penjat se uz ovu liticu, to im je vježbalište. Četiri sata je prošlo, evo mi ćemo se polako spustiti dolje prema Drenovi. Tu preko puta nas lijepo nam se vidi stari grad Grobnik sa ovom gradinom. Naš prošli izlet je bio tu u ovom grebenu. Još jedan pogled prema ovom grebenu Kjun i prema Svilnome. Ispod toga vidimo Pašac.
U 4 sata i 20 minuta ekipica se polako spušta tu dolje prema Drenovi. Čao, vas je lijepo vidjeti. Prava ekipica, evo. Po ovom lipanjskome suncu vrućemu, evo ekipica se spušta dolje. U 15 do 4, evo, sišli smo sa Veloga vrha tu uz ovo staro Drenovsko groblje. Sad idemo prema Drenovi gore i prema Škurinjama. Nešto reci za naše dobročinstvo, za naše... Evo, moja mala ekipica je sjela tu. Nisu baš previše riječiti, a to vam govore više nego sve riječi. Ipak smo se malo izmorili danas, velika je zapara. Ovo je džir možda za jesen, a mi smo to napravili sad u polovici lipnja. Ali svejedno nam je bilo lijepo. Evo. 12 km im smo napravili. Koliko? 12. Evo, po GPS-u 12,5. Vladovom 12,5 km. Eto, na filmu će se vidjeti sve što smo prošli. Imao sam lijepu grupicu prijatelja, veselih, zabavnih, Dernek bio! a to je u svemu najvažnije, da imate dobru grupu. A džir će se uvijek lako pronaći koji će se odhodati. Evo, lijepi pozdrav od ove grupice Pljuskića i naših prijatelja i vašeg snimatelja draga, pa se vidimo na idućem lijepom džiru.